Nakon serije inicijativa za referendume koje su svjetonazorski podijelile hrvatsko društvo, u Saboru pripremaju izmjene zakona o referendumu. Budu li izglasane, izmjene bi trebale stupiti na snagu u prosincu ili siječnju. Jedna od zamisli je da se potpisi u buduće prikupljaju u prostorijama državnih vlasti i lokalne samouprave. Ova ideja vladajućih opet je podijelila političku scenu. Čućemo što o tome misli najjača oporbena stranka HDZ. Gordan Jandroković s nama je u studiju. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan vama i gledateljima. Evo, kako komentirate ovu ideju vladajućih? Pa čini mi se da je ideja došla iznenada kako bi se ili prikazalo da vladajući nešto rade tijekom ljetnih mjeseci ili da bi se skrenula pozornost sa propasti Zakona o strateškim investicijama i najavljenog rebalansa proračuna. Iz izjava ministra financija može se iščitati da je moguće i smanjenje plaća u državnom sektoru, u javnom sektoru. Dakle, po onome što je govorio kolega Grbin, nisam shvatio da je taj zakon uistinu pripremljen. Čujemo samo neke smjernice i nije mi u stvari jasno zašto u ovome trenutku i na ovaj način SDP i vladajuća koalicija idu sa tom inicijativom. Rekli ste vi na početku presporo, zašto tek sada? Pa nije li to nama nekako uobičajeno da kažemo uvijek dok se nešto dogodi, pa zašto tek sada? Pa recimo, ajde, možda je ovo dobro, pa neka je tek sada. Prije svega mi ne znamo da li je to dobro ili nije zbog toga što nismo vidjeli konkretan prijedlog, nego samo smjernice. Ono što je sasvim sigurno neprihvatljivo, i tu se slažem sa gospodinom iz Gonga, je to da bi se potpisi prikupljali u prostorima državne vlasti, lokalne samouprave. Dakle, tu se očito radi o sužavanju demokracije, o smanjivanju u stvari mogućnosti da referendumske inicijative uspiju. To je jedna stvar. Druga stvar je ova potreba da se uređuje referendumsko pitanje dogodila se nakon dvije referendumske inicijative, od kojih je jedna uspjela, to je ova inicijativa U ime obitelji, gdje nisam vidio ni jedan tehnički problem. Bio je problem isključivo svjetonazorske prirode i vlada nije politički željela prihvatiti. Mislite li da je onda to upereno sad na ovu novu inicijativu Udruge U ime obitelji? To je upereno na sve inicijative koje dolaze iz naroda i od naroda, jer se ova vlada očito boji onoga što većinski ovaj hrvatski narod predlaže i misli. To je bilo vidljivo i kod inicijative koja se tiče definiranja braka, gdje je vlada na sve moguće načine pokušala osporiti tu inicijativu. Tome se nažalost pridružio i GONG, koji je tu izgubio na određeni način imidž jedne neutralne organizacije koja se bavi samo promatranjem izbora. I ova sada inicijativa, iz onoga što čujemo od gospodina Grbina, ima za cilj očito sužavanje prostora demokracije i otežavanje u stvari ostvarivanja različitih referendumskih inicijativa. Nije li to dobro što treba biti sve transparentno? Evo, pa, apsolutno da treba biti transparentno. Možda to je jedna od točke, evo, čitala sam inicijativu gospodine Grbina, dakle, financiranje mora biti transparentno, nužno je obrazložiti zahtjev, promjene oko savjetodavnog referenduma, smatraju da bi trebali produljiti rok za prikupljanje potpisa. Pa jeste li našli nešto pozitivno? Dakle, što se tiče transparentnosti, meni se nije činilo i da je do sada bilo nešto netransparentno, pogotovo kod referenduma o definiranju braka U ime obitelji. Ali ponovo slušam, nažalost, od kolege iz GONG-a o svjetonazorskim odrednicama, da li ćemo neki referendum podržati ili ne. O tome će reći svoje mišljenje Ustavni sud, što je učinio i kod referenduma o definiciji braka i kod ovog referenduma o ćirilici. I u tom smislu mislim da je zakonska regulativa sasvim dobra. Jedino što bi trebalo da Ustavni sud svoje mišljenje da prije nego što se počnu prikupljati potpisi, mislim da bi to bilo korektnije i ispravnije. A što se tiče financiranja, što se tiče svekolike transparentnosti, normalno, pa niko kome je stalo do boljitka ove zemlje neće biti protiv toga. Referendum U ime obitelji o definiciji braka je prošao. Velika većina hrvatskih građana se izjasnila i mislim da je to jedini problem koji muči i ovu vladu i određen broj nevladinih organizacija. U tehničkom smislu, slažem se, treba unaprijediti proceduru i zakonski riješiti pitanje referenduma, ali nemojmo sada zalaziti u ovakvu vrstu debata i određivati što je dobro, a što nije. Evo, što se tiče tehničkog uređenja, mislim da neće biti problema, ako će se naravno ići na daljnju transparentnost i olakšavanje toga da volja naroda bude iskazana i na referendumu. Međutim, ako će se ići u smjeru koji navodi gospodin Grbin, a to je da se
potpisi daju u zatvorenim prostorima, u prostorima državne uprave, tu HDZ neće to podržati, da pače, borit ćemo se snažno političkim sredstvima protiv toga. Znači oni su rekli da traže što veći konsenzus, od vas neće dobiti ruke nikakve. Sa ovakvim prijedlogom nikako, i to je unazađenje demokracije u Hrvatskoj.